Dakle, knjiga Humane zvijezde Hrvatske od 2003. do 2018. godine. Jedan mali dio, moram reći, samo mali dio, je i moja malenkost sudjelovala u ovome, negdje na početku kad smo se družili, kad je ideja krenula ovih Humanih zvijezda, ali pravi su igrači, kažemo to tako, uzeli stvar u svoje ruke. Miro, gledamo, pratimo na dnevnoj bazi, odnosno na tjednoj, mjesečnoj bazi, stalno ste negdje. Što su u stvari Humane zvijezde? Što predstavljaju? Pa Humane zvijezde predstavljaju u stvari dobre ljude iz raznih slojeva našeg društva. Tu imamo evo i pjevača, nogometaša, glumaca, običnih ljudi, poznatijih ljudi, svi velikog srca koji jednostavno se odazivaju na određene akcije koje smo radili po cijeloj Hrvatskoj. I evo, s ponosom možemo istaknuti u 15 godina 125 utakmica i još nekoliko desetaka raznih akcija posjeta bolnicama, udrugama, vrtićima, zadrugama, svačemu. I skupljenih preko 8 milijuna kuna, uglavnom sve za djecu, za potrebe djece, njihovih institucija ili skrbnika koji se brinu o njima. Gorane, internacionalac, puno si prošao u životu, puno si onako najsretniji i svjetliji trenutaka doživio kroz nogomet, ali nagrada i odlikovanje od predsjednice kao člana i do predsjednika Humanih zvijezda sigurno nešto je posebno u protekloj godini. Pa dobro, to bi mogli ovako sa medijske strane reći, međutim, puno veća je nagrada zapravo osmijeh djece te koje smo mi kroz sve ove godine i sve ove akcije posjećivali i kojima smo na ovo igranjem utakmica ili dolaskom u njihova mjesta, na njihova boravišta priskrbili. I to je puno vrijednije i uključujući naravno ne samo djecu nego i sve i njihove roditelje i te neke navijače koji bi se pojavili na stadionima diljem Hrvatske, pa čak i, jeli, i Bosne i Hercegovine. Bili smo i u Mađarskoj u posjetu mađarskim Hrvatima. Tako da ima tu puno više vrijednosti od nekakvih odlikovanja, što moram priznat da je lijepa stvar. Međutim, nije nešto što toliko oduševljava kao što je osmijeh djeteta kad se uslikam, to jest fotografiramo ili zajedno ili kad se potpišemo, što ili kad dobije potrebnu opremu. Pa, to je posebno. Imamo se da tu slike gledamo, uživamo Zvonimira Solde, Adana Petrovića i moram spomenuti Branka Tušeka, čovjeka koji je radio sjajan pritisak na nas. Slabo smo ponekad reagirali i ovim putem javno, evo na nacionalnoj razini se ispričavamo, ali Branko Tušek je uvijek davao informacije gdje ste i kud ste. Leo, voliš nogomet, obožavaš nogomet, nekako uz estradu, ja pretpostavljam da onaj ambijent na nogometnom travniku, na travnjaku, i pogotovo kad znaš da je u vrhunske svrhe, recimo to tako, da je nekakav poseban impuls guštije igrati. Čuo sam da onda daješ, ona baš daje 120%. Ma definitivno. Ljudi, pogotovo iz moje branše, masa mojih kolega koji eto nešto nisu u nogometu, tako da nije nešto. Oni malo nekad znaju čudno gledati kad ja s takvom euforijom, kad se vidimo pa kažem gdje sam igrao, s kim sam igrao, kako sam igrao. Znači njima je to onako. Međutim, ljudi koji vole nogomet znaju da je ne znam, nešto posebno istrčati neki teren kojeg si gledao recimo dojuče na televiziji, ne znam i tako dalje. Biti na terenu sa ljudima koji su ono, svjetske klase, koji su igrali u najvećim klubovima na svijetu. Dijeliti taj teren. A sad su dužni tebi dati loptu na povratu da zabiješ. To je to. Tako da sam jako, jako sretan i ponosan. I uvijek smo, komentiram sa mojim kolegama iz mog kluba, veterana kojim igram. Kako to na, s ovim ljudima puno bolje funkcioniram, to jest puno bolje igram nego s njima. Da, jasno. tako da, međutim, stvarno meni je iznimno ono, privilegija biti s ovim ljudima i dati taj neki svoj obol, neki svoj doprinos svemu tome. Jer gdje god smo otišli, gdje smo god došli, ljudi su nas stvarno ono, odlično prihvatili, a mi smo eto, na taj svoj način, kako znamo, imamo doprinijeli, pomogli, bili, tako da kažem, dio tih, pokušali riješiti bar dio tih nekih njihovih patnji, potreba na jedan
sasvim normalan ljudski način. Rekli bi, Miro, u početku kad se ovo krenulo, 2003. sad je 2019. ali 18. se proslavilo 15 godina postojanja. U početku je bilo malo onako kako ćemo se posložiti, iako nikad nije bilo dvojbena ta emotivna, humana crta svih naših zvijezda, kažemo tako, društvenog, sportskog, političkog, glazbenog života. Ali nekako kako je vrijeme išlo dalje, čini mi se kad sam gledao vaš roster igrača, pa to polako je išlo da možete igrati ozbiljne lige. Da, pa, ne samo veteranske. Da, krenulo je u stvari u Županji sa predsjednikom Brankom Tušekom i gospodinom Zlatkom Matešom, gdje je stvarno bio problem prvi puta okupiti određeni broj ljudi, određeni broj poznatih oko kojih će se onda okupiti kritična masa gledatelja koji će nešto doprinijeti. Sponzori koji će popratiti. Kada dođe Karan Vlaović, Bišan, kada dođe Strupar, da to je magnet za ljude. Tako da imali smo sreću recimo da je Branko bio u to vrijeme uključen i u politički život Sabora, pa smo prve sponzore prikupili na taj način. I kako to ide? Sa firmama. Je li ide sad to u ovaj ide, taj ide sve dobro. Mi se možemo pohvaliti da recimo u 15 godina našeg djelovanja nikada nismo uzeli kune iz bilo kakvog proračuna. Gradskog, državnog, regionalnog, bilo kakvog. Sve su financirali plemeniti prijatelji, poduzetnici ili firme gdje smo imali poznanstva. Mi osobno nekako smo se organizirali sa putovanjima u početku da bi kasnije nam Hoko osiguranje bilo sponsor za autobus, što je bila najveća stavka. I jednostavno prerasli smo određene okvire, proširili se, baza igrača je otišla na 40-50, uvijek se odazove 20-ak, netko radi, netko je na putu, netko ima neke svoje obaveze, ali uglavnom smo se okupljali u broju 20-25 i evo, dali što smo mogli. Knjiga je tu, ali ide, Gorane, neka izložbica, je li tako? Izložba slika, je li? To Miro bolje zna, ne vjerujem. Knjiga je već dovoljna izložba. Da, slika, jasno. To ne, je zapravo dobro, retrospektiva ovih 15 godina, gdje svako ko poželi može vidjeti, dakle, većinu ili bolje rečeno sve one koji su u toku ovih 15 godina i toku ovih 125 utakmica bili s nama i sudjelovali u tim akcijama. Jesam li ja nešto krivo rekao bio oko izložbe? Sutra je u 17 sati u hotelu Westin promocija. Naše fotomonografije. Aha, promocija monografije. Okay. Ovdje nema teksta, kako je Goran rekao, slike. Onda znači da je pitka. Pitka je, imamo samo predgovor predsjednika Branka Tušeka da se uvedemo u temu. Tema govori kroz 600 slika. Sjajno. Na 244 stranice. Izdano je 500 primjeraka knjige. Nadamo se da će ljudi donacijama prepoznati i ovo. Prihod će otići prema SOS-u Dječje selo Lekenik. I evo, nadamo se dobroj promociji, dobrim gostima. Vestin, 17 sati sutra. I onda je samo to, znači ova monografija od prilike, to jest kruna 15 godina našeg grada postojanja. Nekog s tom knjigom smo, to jest monografija, zaokružiti. Prvih 15. Dobro, ovako za kraj. Leo, karijera, sve pod kontrolom? Sve pod kontrolom. Ima li kakvi nastupa? Ima nego šta, uvijek se nešto snima. Imamo nešto najaviti? Pa, evo, upravo završavam jednu novu pjesmu, znači jedan singl. I to će biti duet sa jednom mojom prekrasnom dragom kolegicom Izabelom Martinović. Ovih dana, ja mislim, već idući dan idemo snimati spot. I negdje početkom trećeg mjeseca pustit ćemo tu pjesmu van da ljudi čuju, da vide. Pa u principu, uvijek je ljubav u pitanju. Ovdje je uvijek neka zakukuljena, zamumuljena neka ljubav, tako da uvijek su neki problemi u toj ljubavi. Ja bih sam dodao da pored ovoga, dakle, igranja nogometnih utakmica koje su osnovna stvar zbog kojeg se mi okupljamo, da Leo jedini radi dupli posao, jer on poslije te utakmice uvijek još mora raditi koncert. Dobro, evo za kraj da iskoristimo, Gorane, tebe. Dinamo protiv Viktorije 2-1 gore, uzvrat, očekuje se pun Maksimir. Stvarno me želiš iskoristiti. Da, očekuje se pun Maksimir, očekuje se i prolazak, naravno, jer evo, nakon prve utakmice mislim da bez obzira što je rezultat u početku bio vrlo povoljan, jeli, Dinamo je poveo 1-0, međutim na kraju negativan i izgubio. To je još uvijek ono u nogometnom smislu pozitivan rezultat zbog tog gola u gostima. Vjerujem da Dinamo ima dovoljno kvalitete, posebno sad nakon što se nadam da će se vratiti još dva vrlo bitna igrača koja nisu igrali tamo. I očekujemo prolaz
Tinama. Nadamo se svemu tome. Tina, evo, mi ćemo... Evo da iskoristim ja Gorana. A što je? Jedan gledatelj postavio pitanje na Facebook stranici. Sport na Facebook stranici. Tako je, Matej Martić. Kako vam se sviđa stil igre Petkovića? Predviđa li mu budućnost u dresu reprezentacije? I da li je po njemu moguće organizirati igru Dinama na način da Petković i Gavranović igraju zajedno u napadu, jer šteta je imati dvije klase, a da jedan grije klupu? Pa, Petkovića ja znam još od mladih dana i pratio sam ga davno, sam još sa njegovim ocem razgovarao o njemu kao igraču i ovo što je sada nakon povratka iz Italije, iz inozemstva, moram priznati da me vrlo ugodno i pozitivno iznenadio. Izrastao je izvrsnog igrača i sve ovo što je evo, bilo sadržano u ovom pitanju, ove tvrdnje, potpunosti se slažem, vjerujem da je on budućnost hrvatskog napada. I u ovom trenutku igra odličan nogomet, nadam se da će tako nastaviti. To da li može igrati zajedno s Gavranovićem, nedvojbeno je da može. Međutim, to je stvar sigurno trenera Bjelice koji ima svoje neke zamisli da se to, da će se to dogoditi, ja vjerujem da hoće u određenim trenucima po potrebi. I, međutim, to su fenomenalna dva napadača koje Dinamo može sa zadovoljstvom predstaviti svojoj publici i najbitnije da rezultati to pokriju. Hvala lijepa gospodo, Humane zvijezde.